Ostmani, Minister, Voskovic, Gospodin, Shurovic, Dragunovsky, Postavani, Novinari. Divno je pridružiti vam se danas na pokretanju laboratorije inovacija za mlade, šesti na svijetu, koje je UNICEF podržao ovdje u srcu Crne Gore u partnerstvu sa Ministarstvom prosvjete i Upravom za mlade i sport. U partnerstvu sa ING-om i partnerstvom sa nevladinom organizacijom Digitalizujme. Dolazak proljeća navodi nas na razmišljanje o budućnosti i našim mladim ljudima, kakav će svijet naslijediti. Zasigurno će to biti, kakav će to biti budućnost za mlade i svijet, kakav oni će naslijediti od nas. Zasigurno to će biti svijet koji će karakterizati brze promjene, tehnologije, inovacije, koje prevazilaze ono što smo mi sami mogli iskusiti. Ne tako davno, na primjer, mladi Evropljani su izlazili na tržište rada očekujući da će posao promijeniti 2 ili 3 puta tokom cijelog radnog vijeka. Danas znamo prema istraživanjima Svjetske banke da će današnji mladi posao promijeniti bar 7 puta tokom svoje karijere. Naglasak obrazovanja stoga u 21. vijeku više nije na pružanju tehničkih znanja za jedan određeni posao, već na izgradnju znanja i vještina za 21. vijek koji podrazumijevaju ono što će im pomoći da vode kvalitetne živote, vještine koje će podrazumijevati promjene i stalni razvoj, strast da cjeloživotno učenje i intelektualnu i kreativnu agilnost. Slično tome, društvena kohezija i demokratski razvoj također zahtijevaju stalno jačanje kapaciteta mladih za saradnju, za uključivanje i pokretanje njihove kreativnosti i inovativnosti za pronalaženje sofisticiranih rješenja za složene probleme. Laboratorij inovacija, koju smo, kako ste već čuli, nazvali kreativator, i izvinjavam se zbog mog izgovora, otvorit će prostor i mogućnosti za mlade ljude, posebno one iz najmarginalizovanijih grupa, da pokrenu svoju inovativnost i kreativnu energiju i da kroz saradnju rješavaju socijalne i ekonomske izazove i stvaraju prilike za preduzetništvo. Približno u Crnoj Gori ima oko 85.000 adolescenata. Vidjeli smo da smo prilično sretni što je nekoliko njih i ovdje sa nama danas, ali oni su nesrazmjerno pogođeni globalnom i nacionalnom ekonomskom krizom. 38% mladih bili su nezaposleni u 2015. godini. I ponekad ove statistike vas prosto gurnu u osjećaj beznađe i apatije. Ali cilj kreativatora je da pokaže doprinos koji mladi ljudi mogu pružiti društvu, u kome mogu bolje živjeti kroz zajedničke poduhvate i saradnju. Poput ranog djetinjstva, o kome smo mnogo govorili posljednje vrijeme, adolescencija je jedinstven period brzog i kognitivnog i emocionalnog razvoja. To je doba kada se socijalne i emocionalne vještine mogu naučiti i time pomoći uz etiku i integritet i da pomognu mladima da nađu svoj put kroz ovaj kompleksni svijet, da budu nezavisni, proaktivni, osnaženi, sa jasnim ličnim usmjerenjima, samopoštovanjem i spremnošću da prave dobre životne izbore. Kreativator će kroz svoje programe služiti upravo tom cilju. Kreativator će poticati preduzetništvo i proaktivan pristup problemima sa kojima se suočavamo i kao pojedinci i kao društvo. Posebno kao društvo koje ide naprijed i gleda naprijed na ovom procesu. Kroz ovaj dobro strukturiran proces, laboratorija će adolescente i adolescentkinje pozvati na aktivno učešće. Program Upshift osnažit će kapacitete mladih ljudi u Crnoj Gori da prepoznaju problem, da ga podijeli na segmente kojima je lakše upravljati, da osmisle rješenje i sprovedu ga u svojim zajednicama. Tokom 2016. godine planiramo održavanje 3 Upshift radionice sa ciljem da dosegnemo tinejdžere iz svih krajeva zemlje. Posebno one koji su izloženi siromaštvu, nepovoljnim iskustvima i isključenosti. Nadamo se da ćemo kroz 3 godine stvoriti jednu mrežu, jednu kritičnu masu mladih koji su osnaženi i spremni da preuzmu stvar u svoje ruke i pomognu stvaranju pravednog,
i pravičnog društva, koristeći inovacije, talenat, znanje i vještine cijele zemlje.